tinktura od ružmarina i zašto je ružmarin ljekovit. Ružmarin je zimzelena, aromatična mediteranska biljka. Miris koji očarava svježinom i profinjenom oštrinom. Koristimo ga kao začin, a može biti i lijek. U narodu je poznat i kao simbol vjernosti. Osim što nas mnoge privlači zbog svog prijatnog, prepoznatljivog mirisa, brojne su dobrobiti ružmarina za fizičko i mentalno zdravlje. Tinktura od ružmarina upotrebljava se u ljekovite svrhe. Ružmarin je poznat u suzbijanju patogenih mikroorganizama, na primjer u hrani. Ima antimikrobno djelovanje, smatra se da smanjuje rizik od raka dojke, debelog crijeva i kože. Ružmarin poboljšava pamćenje, koncentraciju i zdravlje mozga, smanjuje rizik od srčanih bolesti. Ružmarin također ublažava probavne tegobe, grčeve u crijevima, plinove ili bolove, blagotvorno djeluje kod menstrualnih grčeva i glavobolje, opušta mišiće, smanjuje razinu stresa, smiruje i opušta. Dobar je kod prehlade i gripe, jer pomaže dišnim organima protiv upala i lakšeg disanja, a ublažava i tegobe uzrokovane alergijom, pomaže kod problema s vidom. Ružmarin je poznat po tome da potiče rast kose, poboljšava stanje vlasišta Smatra se da ružmarin štiti od preranog starenja i degenerativnih bolesti Ružmarin je jedan od najjačih prirodnih antioksidansa Kako da napravite tinkturu od ružmarina Sastojci 20 g ružmarina 100 ml 60% alkohola Priprema Izrada tinkture je vrlo jednostavna osušene listove ružmarina stavite u alkohol, pohranite u zatvorenu bočicu i ostavite da odstoji 10 dana. Nakon toga tinkturu procijedite i krenite s njenim korištenjem. Primjena Vanjska utrljavanjem za masažu oboljelih dijelova unutarnja od 6 do 12 kapi dnevno, otopljenih u čaši vode, soku, na kocki šećera ili pod jezikom. A može se uzimati i sa medom. Ova tinktura u prvom redu je pomoć, a ne zamjena za liječenje. Ukoliko ste oboljeli prije upotrebe, zatražite mišljenje svog liječnika ili stručne osobe. Ne preporučuje se osobama s visokim krvnim pritiskom, čirevima, hronovom bolesti, ulceroznim kolitisom. Ružmarin može utjecati na sposobnost zgrušavanja krvi, te ga nije poželjno uzimati s lijekovima za razrijeđivanje krvi. Diabetičari, Ružmarin može mijenjati razinu šećera u krvi. Tinkutura nije namijenjena djeci.